Ako imaš herniju diska L5-S1, velike su šanse da se dobiju savjete poput ojačaj svoj kor, izbjegavaj saginjanje, istegni se i tako dalje. I možda si sve to i radio, ali bol se dalje vraća. U ovom ću ti videu pokazati rješenje koje nitko nije očekivao, jer nema veze s agresivnim vježbama, nego s položajem zdjelice i aktivacijom mišića koji su često inhibirani kada se radi o herniji diska. Pozdrav ljudi, moje ime je Srđan Moravček. Vlasnik sam Efikor centra i kineziolog sam sa preko 10 godina rada u pomaganju ljudima da se osjećaju i da se kreću bolje. Moj fokus nije na jedna vježba je za sve, nego na razumijevanje na koji način naše tijelo reagira i kako mu sigurno vratiti pokret bez straha. Prije nego krenemo sa vježbama, kratko ću objasniti tiltove zdjelice, jer oko toga se stvara nepotrebna panika. Zdjelica se može kretati u dva osnovna smjera. Prvi je anteriorni tilt zdjelice, gdje se zdjelica nagiba prema naprijed i leđa ulaze u pretjeranu lordozu. U toj poziciji više rade pregibači kukova i donji dio leđa, a trbuh i zadnja loža često preuzimaju manju ulogu u toj poziciji. I drugi je posteriorni tilt gdje je zdjelica podvučena, a donja leđa su ravna. U toj poziciji više rade trbušni zid, zadnja loža i gluteusi. I sad ono najvažnije, niti jedna od tih pozicija nije loša pozicija. Problem može nastati kada jedna od tih pozicija bude previše izražena i naše tijelo nema dovoljan kapacitet da u toj poziciji bude duže vremena. Ono što često vidimo kod ljudi koji imaju herniju diska L5-S1 je to da je zdjelica više uglavnom nagnuta prema naprijed i na taj način se preopterećuju ti leđni mišići. Nama je cilj tokom ovog dijela da pokušamo zdjelicu izbaciti u taj posteriorni tilt zdjelice gdje se donja leđa ravnaju, a trbuh i gluteusi su ti koji preuzimaju ulogu. Cilj rehabilitacije je izgraditi izdržljivost i u anteriornom i u posteriornom tiltu zdjelice kao i sa neutralnom kralježnicom. Prije nego što počneš jačati tijelo, vrlo bitno je da vratiš sigurnost u pokret. Ako je sve ukočeno, iritirano, dobivanje snage na tim dijelovima možeš samo dodatno potaknuti signal boli. Zato idemo ovim redoslijedom. Smirivanje, disanje, mobilizacija živca i onda ide zadnja loža i posteriorni tilt zdjelice. Ako ti ovakav pristup ima smisla, pretplati se na kanal jer vrlo često objavljujem sadržaj baš ovakav. A ispod u opisu naći ćeš link za newsletter. Ako se prijaviš, na svoj mail dobit ćeš besplatan vodič Tijelo u plamenu gdje objašnjavam kako funkcionira kronična bol, te kako živčani sustav i opterećenje utječu na nas i na naš oporavak. A sad idemo na praktičan dio. Prva je vježba zupčanici. Ležit ćemo na leđa sa nogama po grčevinima pod 90 stupnjeva. I odavdje ćemo staviti jednu ruku na donji trbuh, a drugu ruku ćemo staviti na kut rebara, znači na rub rebara. I odavdje ćemo iz ove pozicije udahnuti zrak koliko god možemo kroz trbuh. I kada udahnemo zrak, osjetit ćemo da i donja i gornja ruka se podižu prema stropu skroz. Dakle, imam udah kroz nos i osjećam da se obje ruke podižu te se odmiču jedna od druge. I odavdje ću izdahnuti zrak i kompletno se opustiti i primijetiti da se obje ruke približavaju jedna drugoj i da se donja leđa ovdje ravnaju. Dakle, idemo još jedanput napraviti. Imamo udah zraka. Udahnem, pokušam napuniti trbuh kao balon i osjetim da se trbuh širi ovdje, a osjećam da se donja leđa lagano zatežu. Dakle, sad ulazim u taj anteriorni tilt zdjelice. Znači, prebacujem zdjelicu skroz prema naprijed. Osjetit ću to tako što se i ruke odmiču jedna od druge. I iz ove pozicije samo ću lagano i kontrolirano izdahnuti zrak. Znači, imam lagano. I tu se kompletno opuštam dok ne osjetim da su se ruke približile jedna drugoj. Na taj način osjećam da su se donja leđa ovdje izravnala i da se trbuh kompletno ovdje pokušao opustiti, to jest lagano se počinje zatezati ako počinjemo izbacivati jače zrak. Dakle, još jedanput imamo udah, zdjelica se nagiba prema naprijed, trbuh se puni, osjećam donja leđa i imam izdah zraka. Kontrolirano ispuhujem zrak i opuštam se. Udah. Osjećam da se trbuh puni, osjećam da se donja leđa zatežu,
kontrolirano sad izdahnem zrak. I sad ću početi lagano, kad izbacujem zrak van, pritiskati lagano stopala od pod i osjetit ću u ovoj poziciji izdaha zraka da mi se aktivira gluteus, zadnja loža i trbušni zid. Dakle, ništa se ja sad tu ne stišćem, ništa se ne stežem. Doslovno dozvoljavam zraku da se on puni i da se on prazni. Ja samo lagano putem svojih udova pokušavam dodati i oduzeti pritisak. Imamo udah, otvaram koliko god mogu, osjećam donja leđa i kao da pokušavam trticom dotaknuti pod i odavdje izdišem zrak i sad ću ga isforsirati lagano. Ravnam donja leđa i izdišem i osjećam trbušni zid i osjećam gluteus kad pritisnem stopala od pod. Udah zraka, napunim koliko god mogu, primijetit ćete da vam se i glava počinje skupljati, dakle ovdje se uvijam, ulazim u anteriorni til zdjelice, ulazim u kompresiju kralježnice, znači guram se prema dolje i sa izdahom zraka opuštam se, izdužujem se prema gore tijelom, pritišćem stopala od pod i blago podlačim zdjelicu pod sebe, tako da kao da pokušavam odlijepiti trticu sa poda. I onda se opustim i idemo sad to napraviti kontinuirano. Udah, napuhati se, kontrola, spuštanje cijelog tog dijela i na krajnjem izdahu zraka pritisnuti stopala od pod, podvući zdjelicu i osjetiti trbuh i zadnje lože. Opustiti se, idemo još 2 ponavljanja. Udah i izdah zraka. Udah, ruke se podižu i odvajaju jedna od druge i izdah, ruke se spuštaju i približavaju jedna drugoj. Pritisnem stopala od pod, podvučem zdjelicu i opustim se. I zadnje ponavljanje imamo. Dakle, tokom izvođenja ove vježbe vrlo je bitno da ne forsirate nikakvo udisanje zraka, ne bude ništa preagresivno, doslovno dozvoljavate zraku da se on napuni i na taj način kako se zrak puni u naš trup, tako se zdjelica i rebra odvajaju u jednu poziciju i kako se taj zrak prazni, tako se te dvije strukture približavaju sa ove prednje strane. Dakle, to nam je anteriorni til zdjelice i imamo posteriorni til zdjelice kad se podvlačimo. Udah zraka kontrolira i diktira poziciju između zdjelice i rebara. A mi idemo na drugu vježbu. Za ovu vježbu potrebna nam je jedna klupica ili jedna stolica, što god imate od toga, sasvim je dobro. Naglasak će biti na aktivaciji stražnje lože, gluteusa i trbušnih mišića. Dakle, pokušavamo što više ući u taj posteriorni til zdjelice. Leći ćete na leđa i stavit ćete jednu nogu pod pravi kut i nasloniti petu na rub stolice ili na rub klupice. I iz ove pozicije ćete pritisnuti lagano petu od stolicu i podignuti kukove u zrak. Dakle, ono što tražimo, čim se desi pritisak pete na stolicu, osjetit ćete da se zdjelica počinje podvlačiti pod nama. Dakle, prirodno ulazimo u taj posteriorni til zdjelice. Čak i da ne podignete kukove sa poda, osjetit ćete automatski ovdje da se aktivira zadnja loža i osjetit ćete da se aktivira trbuh. Ako možemo napraviti, pritisnemo stolicu sa petom i podignemo samo zdjelicu u zrak. Dakle, ja sam se sad podigao
2-3 cm sa poda, ništa više od toga, kao da papir tu može proći, a donja leđa su mi i dalje na podlozi. Ovu tu nogu drugu ćete podignuti u zrak. Ako vam je to preteško, nju možete držati i na podu, ali da prebacite većinu težišta na ovu nogu. Dakle, nekakvih 70-80% težišta da imate na toj prednjoj nozi. I odavdje ćemo samo ispružiti ruke fino u zrak i disati. I imamo pritisak stopala od podje, udahnem i izdahnem zrak. I sa izdahom zraka ću probati što više sezati gore prema stropu. Osjetit ćete apsolutno da se zadnja loža aktivira i gluteus da se aktivira. I što više ruke ispružite u zrak, to ćete jače osjetiti i donji dio, to jest cijeli trbuh. I odavdje udah i izdah zraka. Dakle, ja cijelo vrijeme pokušavam podvući zdjelicu, da je ona odlijepljena sa poda i prema sebi je dati, tako ću jače osjetiti trbuh i tu ću udisati. Ovdje ću napraviti nekakvih 6 do 8 udaha po svakoj nozi. Kad sam gotov, malo se opustim, otresem i napravim drugu vježbu. Sad ćemo zajedno napraviti tu drugu vježbu. Dakle, stavimo petu na rub stolice, noga nam je otprilike pod pravim kutem, jednu nogu maknemo, možemo je podignuti u zrak, pritisnemo stopala od pod i podignemo zdjelicu. Dakle, ja sad sam sebe pokušavam podvući što više, dakle izravnati donja leđa, držati zdjelicu gore, pritisnuti petu što jače mogu pritisnuti i iz ove pozicije podignuti ruke u zrak. Imam udah. I dišem i guram stopala od stolicu. Udah. Ako mi je nakon ovog vremena teško, znači ono što mogu napraviti, staviti stopalo za ravnotežu na pod i samo podvući zdjelicu, prebaciti težište na tu nogu i pritisnuti. Iz ove pozicije pokušavam što više izravnati. Znači ne podižem kukove sa poda, to jest ne podižem leđa sa poda, nego samo su mi kukovi pod sobom podvučeni. Dišem i to radim. I još jedan udah i izdah i opustiti se. Ukoliko vam je jedna i druga pozicija teška, znači da vam je teško biti sa jednim stopalom na klupici, možete to napraviti tako da podignete obje noge na klupicu. Dakle, nađem si poziciju koja je jednaka kao i kod prve opcije, pritisnem oba stopala sa poda. Čim pritisnem stopala sa poda, primijetite kako podvlačite zdjelicu i kako se zadnje lože ovdje aktiviraju. Samo blago podižem zdjelicu sa poda da mi može ovdje proći jedan list papira. Držim to, donja leđa su dolje, dignem ruke u zrak. Izdah, guram ruke skroz gore, na taj način spuštam rebra i približavam ove dvije strukture tu. I držim. Pritisnem, udah, izdah. Udah, izdah. Isto što možete napraviti u ovoj poziciji, znači dvije noge su tu, prebacite težište na jednu stranu, tako da ste 60% težišta na jednoj nozi, a 40% na drugoj nozi, osjetit ćete i jače tu aktivaciju i to je sasvim ok u samom startu dok se te zadnje lože ne pojačaju. Dakle, ono što mi pokušavamo putem ove vježbe napraviti je što više vas ubaciti u taj posteriorni til zdjelice gdje se donja leđa ravnaju, gdje se trbušni zid jače aktivira i gdje se zadnje lože i gluteusi maksimalno aktiviraju. To će dovesti do toga da stvorimo prostor u tom dijelu kralježnice koji je često opterećen kad smo u ovom anteriornom tiltu zdjelice gdje je ona nagnuta prema naprijed.
Dakle, u ovoj poziciji ćete napraviti nekakvih 6 do 8 udaha po nozi ili kada radite sa dvije noge pokušajte ih napraviti 10 do 12 kontroliranih udaha i izdaha. Sljedeća vježba je nerve flossing, gdje ćemo mobilizirati peronealni živac koji je vrlo često uključen u herniju diska. Dakle, treba vam jedna stolica i trebate staviti nogu ravno u koljenu, ispružiti ju i zaključati kvadriceps. I iz ove pozicije ćemo zarotirati cijelu nogu prema unutra i sad ćemo napraviti istu stvar i sa našim stopalom. Dakle, povući ćemo stopalo prema sebi i prema unutra. Cilj je odavdje osjetiti što više ovaj dio tu i osjetiti ovaj dio ovdje. Dakle, iz ove pozicije sad ću opustiti stopalo, pritisnem koljeno prema dolje, zarotiram nogu prema unutra, stopalo zarotiram prema unutra i osjećam tu pritisak. Odavdje opustim i sad ću to raditi u jednom kontinuiranom pokretu. Dakle, opuštam i zatežem i rotiram. Ako osjetite aktivaciju i u ovom dijelu, to je super dobro. Najbitnije nam je osjetiti ovo istezanje. Dakle, što više mogu zarotirati cijelu nogu prema unutra i što više mogu kao da odvajam stopalo od sebe, ali prema unutra, to ću jače osjetiti ovaj živac kako se nateže. Probajte pratiti osjećaj da vam bude nekakvih 3 od 10 subjektivnog osjećaja boli i zatezanja. Idemo u ovu poziciju, zaključam kvadriceps, zarotiram nogu prema unutra i stopalo prema unutra. I samo ću sad pumpati to. Ako želite dobiti jaču senzaciju, ono što možete napraviti je kad pritisnete koljeno prema dolje i stopalo prema unutra, je glavom ići prema koljenu. Na taj način ćete nategnuti živac na ovom stražnjem dijelu, a sa ovom unutarnjom rotacijom stopala ćete dobiti još jače istezanje u ovom dijelu živca. Dakle, pratite si da budete na nekakvoj 3 od 10 razini i lagano samo pumpamo. Napravit ćete tu 12 do 15 ponavljanja sa jednom nogom i onda ćemo prebaciti na drugu nogu. Dakle, iz ove pozicije zaključam koljeno, zarotiram cijelu nogu prema unutra i stopalom idem prema unutra dok ne dobijem ovu senzaciju tu. I samo sad pumpam. Ako ne osjetim, glavom ići prema dolje i spustiti ju skroz. Ja cijelo vrijeme osjećam evo ovdje ovako streć sa ove vanjske strane i osjećam ga u kukovima. Dakle, 12 do 15 tih ponavljanja napraviti. Ovo je nerve loss za peronealni živac. Ovo možda izgleda jednostavno, ali kod problema kao što su hernija diska ili PTS1, vrlo često je ovo upravo ono što nedostaje samoj rehabilitaciji. Dakle, vrlo je važno da ne forsirate pokret, da ne radite previše ponavljanja i da slušate vlastito tijelo. Ako vam je ovo bilo korisno, slobodno zapratite ovaj kanal jer će biti još ovakvih step by step videa. Ispod u opisu nalazi se link za Tijelo u plamenu, moj besplatni vodič kroz kroničnu bol. I ako želiš, možeš mi se slobodno javiti i dogovoriti konzultacije sa mnom ili doći na pregled da vidimo kako tebi mogu pomoći. Vidimo se u sljedećem videu.